sunce smeta. Tam skoči. Može sada odgovor gdje su milijarde. Znači što zemlja na svijetu po korupciji. Možete li reći možda zašto poimanje demokracije po HDZ-u znači da svi moraju šutiti? To ste vi rekli u spotu, molim vas. Odgovor. Može samo malo da pusti proći. Da. Zašto su u novom spotu HDZ-a